Konstituiran Federalni dom naroda prvi put umjesto 58 ima 80 članova. Nakon burne rasprave je izabrano rukovodstvo. Izbor izaslanika u Državni dom naroda na sljedećoj sjednici. Globalni ekonomski problemi, rat u Ukrajini, klimatske promjene. Ključne teme na svjetskom ekonomskom forumu u Davosu. Američki, francuski, ruski te kineski predsjednik nisu gosti. Našu zemlju predstavlja Borjana Krišto. Ranko Debevec, aktualni predsjednik suda Bosne i Hercegovine, ponovno će biti izabran na tu funkciju. Sutra službeno imenovanje. Dobroveče, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Dom naroda federalnog parlamenta je dobio novo rukovodstvo. Tomislav Martinović iz HDZ-a BiH je izabran za predsjedatelja. Za dopredsjedatelja iz reda Srba Slađan Ilić iz SDP-a, a iz reda Bošnjaka je izabran Izen Hajdarević, član Naroda i pravde. Podsjećamo, nakon što je visoki predstavnik nametnuo izmjene izbornog zakona, ovaj dom sada umjesto 58 ima 80 članova, po 23 iz svakoga kluba konstitutivnih naroda i 11 iz reda ostalih. Intoniranje himne i svečana zakletva, nasmijana lica u rukama mandati i poluge za kreiranje života u federaciji u naredne 4 godine. I već na prvoj tački problem, izbor rukovodstva doma. Klub Bošnjaka, u kojem većinu od 13 delegata sada imaju SDA i DF, kandidirao je za dopredsjedavajuću iz reda Bošnjaka, Aidu Obuću, ali zbog opće većine u sali koju ima Osmorka i HDZ BiH, ona nije dobila potrebnu podršku, već je podršku dobio NIP-ov Izen Hajdarević, kojeg je kandidirao ostatak kluba Bošnjaka. Uslijedila je žestoka rasprava o temi legitimnog predstavljanja, koji su iz SDA nakon ovog scenarija proglasili deplasiranim na način da HDZ više nema osnova ni u jednom procesu tu tezu zastupati. HDZ, BiH i predstavnici Osmorke nisu ostali dužni. Ovo je presedan prvi put u historiji Doma naroda i formalni prijedlog kluba Bošnjaka suspendovan voljom ostalih delegata, dakle prije svih kluba Hrvata i kluba Srba, te na taj način je suspendovana volja kluba Bošnjaka, koja je zapravo posredna volja Bošnjaka, zapravo politička volja građana bošnjačke i svih drugih građana. Se tiče Doma naroda, najbolji je primjer korištenje ustavnih mogućnosti da se sadašnji član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda obrati hrvatskom klubu u Domu naroda parlamenta federacije. Toliko o legitimnom predstavljanju. Svaki put kada neka stranka nema većinski dogovor unutar Doma naroda, nije ni imala podršku za svoj prijedlog. To se SDP-u dešavalo više puta. Prisjetit će se javnost da je, recimo, Slaviša Šučur, Zlatni Ljiljan bio prijedlog SDP-a, imao većinu u klubu Srba. Tada je izabran gospodin Puzigača, između ostalog i uz pomoć glasova iz SDA. Na dnevnom redu sjednice bio je izbor delegata u Državni dom naroda, ali se o tome nije raspravljalo. Samo je klubovima data obaveza da liste svojih kandidata dostave sutra do 12 sati Centralnoj izbornoj komisiji. Inače, situacija u klubu Bošnjaka Državnog doma naroda izgleda ovako. Za sada sigurna imena su Safet Softić i Šefik Džaferović iz SDA te Dženan Đonlagić iz DF-a. Dakle, nedostaju dva. A ta dva, prema spekulacijama u hodicima federalnog parlamenta, trebali bi biti Kemal Ademović iz NIP-a i Dževad Smajić iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu. I ovo bi mogao biti ispit za Osmorku, jer se umjesto očekivane dvije liste SDP-a i NIP-a u opticaju navodno pojavila i treća iz Stranke za BiH. U klubu Hrvata HDZ Bosne i Hercegovine sa 90-kom ima 4, dakle nedostaje jedan, kojeg bi trebala dati Osmorka, a to bi mogao biti SDP-ov Jugoslav Brdar. Konačni ishod ko su kandidati mogli bismo znati već sutra, jer o tome danas niko zvanično nije želio govoriti, ali jesu o poziciji predsjednika i potpredsjednika federacije. Klub HDZ-a Bosne i Hercegovine zvanično je potvrdio da je njihov kandidat za predsjednicu Lidija Bradara. SDA je ranije saopćila da je njihov kandidat za dopredsjednika iz reda Bošnjaka Refik Lendo. Osmorka zvanično o imenu ne želi, ali se o jednom imenu po kuloarima govori, a to je Mladen Lonić. Ali ove pozicije mogle bi sačekati odluku Ustavnog suda po apelaciji Željka Komšića. Verujem da će se taj potpredsjednik i izabrati, jer smo danas konstituisali dom. Da nismo, da smo čekali 30 dana, moglo bi se govoriti o nekim drugim opcijama, ali vrlo je jasno da će potpredsjednik iz reda srpskog naroda dolaziti iz Socijaldemokratske partije, predsjednik federacije iz reda HDZ-a i potpredsjednik će dolaziti, dakle, Lendo iz SDA. Da je ova sjednica koju smo imali danas bila, recimo, u ponedjeljak,
a Ustavni sud presudio za 2 ili 3 dana u četvrtak ili petak i usvojio u suštini apelaciju gospodina Komšića, mi bismo možda imali drugačiju situaciju i nešto bi se moglo promijeniti. Možda je to i razlog što je HDZ insistirao da danas imamo sjednicu, da budu potvrđeni mandati, dakle vi ste sad ljudima uručili mandate. Odluka suda to sada vrlo teško može promijeniti. Mi možemo reći već de facto da mi imamo potpredsjednika Federacije iz reda bošnjačkog naroda. Ne možete, evo kažem, krenuti u formiranje vlasti, a da nemate kapacitet. I da se onda pouzdajete na pola puta da će visoki predstavnik donijeti odluku kojim će promijeniti Ustav da biste vi mogli formirati vlast. Da bi jedna partija ili nekoliko partija moglo formirati vlast. No sva ova imenovanja morat će sačekati, jer su procedure nešto drugačije nakon dijela izmjena izbornog zakona koje je nametnuo visoki predstavnik Kristijan Šmit. Ponome što smo od njih dobili će biti potrebno njima određeno vrijeme da se izvrše te provjere, znači da se utvrde liste kandidata, da potom slijede određeni žalbeni rokovi koje je potrebno poštivati. Dom naroda Federacije oduvijek je bio slika funkcionisanja vlasti u Federaciji. Brojna zakonska rješenja tu su zakočena i nikada se o njima nije raspravljalo, jer je većina u ovom domu uvijek bila na rubu. Biće zanimljivo u narednom periodu posmatrati omjere snaga kroz glasanja o tačkama dnevnog reda, a prvi značajni ispit biće već naredne sedmice, kada će delegati raspravljati o budžetu Federacije za tekuću godinu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović u Briselu je održao radni sastanak i s veleposlanicima Kvinte u NATO-u. Bećirović im je između ostalog poručio da usvojeni zakon i posebno zakon o obrani BiH, kao i usuglašene odluke, obvezuju sve organe vlasti u Bosni i Hercegovini da rade na ubrzanju integracije u NATO. Bećirović je razgovarao i sa šefom Vojnog komiteta NATO-a, admiralom Robom Bauerom, kojemu se zahvalio na konkretnoj i kontinuiranoj potpori našoj zemlji, te je nakon sastanka istakao da će uraditi sve sukladno svojim ovlastima da Bosna i Hercegovina što prije postane članica NATO-a. Naglasio sam da država Bosna i Hercegovina pripada slobodnom i demokratskom dijelu svijeta i da ću se jednako boriti za svakog dobronamjernog čovjeka u našoj zemlji. Upravo zato jasno sam rekao da je odlikovanje koje je predsjednik BiH entiteta RS Milorad Dodik uručio ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu predstavlja anticivilizacijski čin koji je zgrozio cijeli demokratski svijet. I danas želim podsjetiti da sam imao posjetu u kapacitetu člana državnog predsjedništva Bosne i Hercegovine, a ne da sam imao privatnu posjetu. Ovo je posjeta na najvišem nivou, sa najvišim zvaničnicima i to je vrlo jasna poruka i nama u Bosni i Hercegovini. Europski parlament večeras je završio debatu o rezoluciji o primjeni zajedničke vanjske i sigurnosne politike koja bi trebala biti usvojena sutra. Rezolucijom se od zemalja Zapadnog Balkana traži da svoje vanjske politike usklade s vanjskom politikom Unije, uključujući i sankcije. U rezoluciji se pozivaju sve članice da donesu ciljane sankcije protiv destabilizirajućih aktera u Bosni i Hercegovini, uključujući one koji ugrožavaju njezinu suverenost i teritorijalnu cjelovitost, posebno Milorada Dodika. Također, rezolucija izražava zabrinutost i u svezi sa sadržajem i načinom na koji su izmijenjeni izborni zakon Bosne i Hercegovine i Ustav Federacije. Novo imenovana predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto boravi u Davosu gdje će sudjelovati na godišnjem sastanku Svjetskog ekonomskog foruma. Radujemo se razgovorima o raznim istaknutim pitanjima s globalnim liderima na Svjetskom ekonomskom forumu ovaj tjedan, napisala je Krišto na svom Twitter profilu. Iako je Krišto izabrana za novu predsjedateljicu, tu funkciju i dalje obnaša i Zoran Tegeltija, ali su iz njezina ureda rekli da je poziv u Davos stigao na njezino ime. Usporavanje globalne ekonomije, posljedice rata u Ukrajini te klimatske promjene teme su koje dominiraju Svjetskim ekonomskim forumom u Davosu. Okupljeni će sljedećih dana pokušati pronaći zajednički jezik i ponuditi rješenja. No hoće li ih biti, upitno je, jer iako forumu nazoči rekordan broj poslovnih ljudi i oko 50 lidera država, ključnih igrača nema. Američki, francuski, ruski te kineski predsjednik neće biti gosti Davosa.
Svijet je na kritičnoj prekretnici suočen s nesigurnim i neuravnoteženim rastom i inflacijom koji se kreću u suprotnim smjerovima. Poruke su koje se mogu čuti sa govornice ovogodišnjeg Svjetskog ekonomskog foruma u Davosu. Pandemija COVID-19 i rat u Ukrajini uzdrmali su i onako krhki globalni sistem. Geopolitički sistem prolazi kroz duboku sistemsku transformaciju. Krećemo se prema onome što neki nazivaju neurednom kombinacijom moći. Rezultat je sve veća fragmentacija i konfrontacija. Naša generacija dosegla je prekretnicu. Suočeni smo sa egzistencijalnim problemima, klimatskim promjenama, mogućim nuklearnim incidentima, ekstremnim siromaštvom i virusima. Zbog sukoba izazvanih ljudskim djelovanjem i klimatskih promjena 135 milijuna ljudi je na rubu gladi. Prvo je bio COVID i sve što ga je pratilo. I kada pomislite da ne može biti gore, zatvara se glavna svjetska žitnica – Ukrajina. Evropska unija neće posustati u svojoj podršci Ukrajini, navela je predsjednica Evropske komisije von der Leyen, spominjući kao dokaz isplatu prve tranše od 3 milijarde eura od ukupno 18 milijardi vrijednog paketa pomoći. Smanjila je Evropska unija potražnju za energentima iz Rusije za više od 20% i sve je predanija čistim tehnologijama, dodala je von der Leyen. Imamo plan, zeleni industrijski plan koji će Evropu učiniti domom čiste tehnologije i industrijskih inovacija na putu prema nultim emisijama CO2. Trenutna industrija suočena je sa izazovima uzrokovanim pandemijom i problemima u lancima snabdjevanja te cjenovnim šokom. Vidimo i agresivne pokušaje privlačenja naših industrijskih kapaciteta u Kinu i druga mjesta. Upravo o stranim ulaganjima te otvaranju prema svijetu govorio je zamjenik kineskog premijera. Ako se potrudimo, kineska ekonomija će doživjeti značajan napredak 2023. godine i stopa ekonomskog rasta će vjerovatno dostići normalan nivo. Očekujemo da se kineski uvoz kao i investicije značajno povećaju ove godine. Ekonomski rast u najvećim svjetskim privredama je u zastoju, dok cijene hrane i energije rastu, zbog čega mnogi učesnici Svjetskog ekonomskog foruma predviđaju globalnu recesiju. Moj apel je da budemo vrlo racionalni. Moramo biti pametni da zadržimo svjetsku ekonomiju na nivou i učinimo je otpornijom da ne bismo odvukli svijet u veće siromaštvo i nesigurnost. Moramo prestati hodati u snu. Mnogo toga je na kocki i neophodno je učiniti sve da svijet ne uđe u recesiju, a svi učesnici trebaju raditi na sigurnijoj globalnoj ekonomiji, poruka je predsjednika foruma u Davosu. Upućena je učesnicima među kojima nisu neki od ključnih globalnih igrača, poput britanskog premijera te predsjednika Sjedinjenih Država, Francuske, Kine i Rusije. Aktualni predsjednik suda Bosne i Hercegovine Ranko Debevec i dalje će obnašati ovu funkciju jer je jedini kandidat za tu poziciju. Drugoga dana zasjedanja, odnosno sutra, VSTV će ga i službeno imenovati nakon što Debevec prethodno predstavi svoj program rada. Inače, VSTV je raspravljao i o proceduri imenovanja novih članova vijeća s obzirom na to da su mandati tri člana pri isteku. Odlučeno je da novi članovi moraju biti izabrani 3 mjeseca prije isteka mandata, a bit će birani na isti način kao i prethodnici. Komisija za razgovor, odnosno intervju, obavila razgovor sa jedinim kandidatom, s aktualnim predsjednikom suda Rankom Debevcem. Nakon razgovora radi se bodovanje, jeli, imamo one fiksne ocjene i rezultate razgovora. Nakon toga je održana sjednica podvijeća i ono što mogu reći da je kandidat Ranko Debevec predložen da sutra na vijeću izloži svoj program rada i da se nakon toga odlučuje. Klub zastupnika SDA u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona je uputio zahtjev za ocjenu ustavnosti odluke o potvrđivanju vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Zahtjev za prosljeđivanje apelacije Ustavnom sudu Federacije kao ovlaštenom podnositelju upućen je premijerki Amri Mehmedić. Kao razlog apelacije navode da je imenovanje vlade toga kantona suprotno zakonskim odredbama koje propisuju da vladu čini 7 Bošnjaka, 2 Hrvata i 2 Srbina. Podsjetimo, novu vladu Zeničko-Dobojskog kantona čine 3 Hrvata, 2 Srbina i 6 Bošnjaka. Na drugoj redovnoj skupštini Zeničko-Dobojskog kantona premijerka Amra Mehmedić je, nepoštujući zakon o vladi i ustav, predložila odluku o potvrđivanju nove vlade, a što je nova skupštinska većina usvojila, na način da je grubo prekršen zakon o vladi. Mi očekujemo od premijerke Amre Mehmedić da u narednih 7 dana naš zahtjev proslijedi
Ustavnom sudu federacije na odlučivanje. U protivnom, mi ćemo iskoristiti i druge pravne mogućnosti da se provedeni procesi u Zeničko-Dobojskom kantonu vrate u okviru zakona i ustava. Završena je prva faza natjecanja na svjetskom rukometnom prvenstvu. Večeras je odigrano 8 utakmica trećeg kola u skupinama E, F, G i H. Evo i rezultata. U skupini E, Alžir Njemačka 21-37 i Katar Srbija 24-34. U skupini F, Sjeverna Makedonija i Argentina 26-35 i Nizozemska Norveška 26-27. U skupini G, Egipat Sjedinjene Države 35-16 i Hrvatska Maroko 36-24, te u skupini H Belgija, Bahrein 28-30 i Tunis-Danska 21-34. Rijeka Đeropa izlila se u selu Fojnica kod Gacka i ugrožava stambene objekte, a ekipe vatrogasaca su na terenu. Iz vatrogasnog odjeljenja Gacko upozoravaju da bi situacija tijekom noći mogla biti kritična ukoliko padaline nastave ovim intenzitetom. Također voda prijeti i rudniku i termoelektrani Gacko. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra pretežno oblačno vrijeme s kišom. Na vrhovima planina će padati snijeg. Jače padaline na području Hercegovine i jugozapadne Bosne. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 13, najviša dnevna od 8 do 15 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i laku noć.